Ako vidite stabljiku koja završava pupoljkom cvijeta kako viri u vašem urodu luka, imate problem. Sadnica kreće da pravi sjeme. U današnjem videu reći ćemo vam razloge zašto do toga dolazi i na koji način možete spriječiti ovu pojavu. Luk je naime dvogodišnja biljka koja se u prirodi razvija u prvoj godini, formirajući lišće i povećavajući lukovicu. U praksi skuplja snagu da bi potom formirao cvijet. Cvjetanje bi trebalo nastupiti nakon razdoblja mirovanja u proljeće naredne godine. Svako ko uzgaja luk u vrtu ili na balkonu za svakodnevnu konzumaciju ne želi da luk procvjeta. Stoga je uzgojem postignuto da lukovice luka sazrijevaju ranije i da se cvjetovi rijetko razvijaju. U vrtu se luk uzgaja godišnjim ciklusom. Sije se i bere nakon što se formira lukovica tokom razdoblja mirovanja bez čekanja na cvjetanje. Tokom prve godine lišće prikuplja energiju kroz fotosintezu i koristi je za razvoj lukovice pod zemljom. Dok jesen polako prolazi, lišće se suši i luk ulazi u fazu mirovanja. Luk obično beremo krajem njegove prve godine kada lišće počinje da žuti. Ali ako se ostavi u zemlji, lukovice će opstati tokom cijele zime, a na proljeće će ponovno da krenu novi listovi i novi korijen. Upravo prolazeći kroz kompletan ciklus rasta u svojoj drugoj godini, luk kreira stabljiku sa cvijetom. Iako smo mi uradili sve kako treba, okopavali luk, plijevili korov, redovno zalijevali, malčirali kako bi biljke imale dovoljno vlažnosti, ipak nešto tu nije kako treba. Biljka luka je u ovom slučaju, to jest kod pojave sjemena, jako osjetljiva, jer bilo kakve nagle promjene biljci signaliziraju da nešto nije u redu te da je ugrožena. Ona kao obrambeni sistem ima tu fazu da krene stvarati sjeme, kako bi u tim vanrednim situacijama spasila svoju vrstu, to jest osigurala sjeme za narednu godinu. Promjena vremena kao što je zahlađenje šteti nasadu luka. Ako se vrijeme opet proljepša, a zatim lagano pređe u zimu, luk može da se zbuni i to da doživi kao da je prošao kroz još jednu rastuću sezonu. Baš kako je i programiran da radi u svojoj drugoj godini života, pripremit će sjeme sljedećeg proljeća za narednu generaciju luka. Postoji naime više različitih razloga zbog kojih se može dogoditi da biljka krene u cvjetanje. Najčešće su to razlozi koji mi ne možemo da kontroliramo, a to su vremenski uslovi. Problem u ovakvoj situaciji jeste u tome što biljka koristi svu svoju energiju za formiranje cvijeta i zbog toga zaustavlja stvaranje lukovice, što je ipak dio koji smo mi zainteresirani za skupljanje. Iz tog razloga prerano cvjetanje kvari žetvu našeg luka. Kao što sam rekla, najčešći uzrok ranog cvjetanja jeste promjena temperature. Ako biljka osjeća hladnoću, može pomisliti da je zima i stoga kreće sa cvjetanjem čim prođe mraz.
Upravo zbog toga se mora paziti da se sadnja vrši u pravo vrijeme. Previše zalijevanja također može potaknuti i rano cvjetanje luka. Općenito, kada su uslovi nepovoljni za biljku, u krajnjem slučaju luk želi stvoriti sjeme što prije moguće kako bi vrsta preživjela. Sjetva iz kvalitetnog sjemena i presađivanje sadnica zahtijevaju dosta vremena i dosta brige, ali je manja vjerovatnost da će krenuti u sjeme. Također, još jedan od razloga zašto luk rano krene stvarati cvijet i sjeme jeste to što je samo sjeme luka koje smo koristili bilo krupnije. Iz tog razloga prilikom sadnje luka uvijek trebamo birati sitnije lukovice, a one krupne ukloniti. Također, te krupne lukovice možete iskoristiti, jednostavno ih posadite odvojeno kako bi taj luk mogli razlikovati, te taj dio nasada koristiti ranije kao mladi luk. A šta se može učiniti kada se dogodi da luk procvjeta? Kada luk potpuno procvjeta, više se ništa ne može učiniti za spas lukovice. Rezanje stabljike također je beskorisno ako je biljka odlučila ići u cvijet. Evo mogućnosti koje još uvijek imamo kako bismo iz svog vrta dobili berbu. Pokupite i osušite lukovice kakve jesu čim ih vidite da su stvorile cvijet. Imat ćete mali i manje dobar luk od onog koji se bere u normalnim uslovima, ali uvijek je bolje to nego ništa. Također možete da biljci u podnožju odrežete lisni dio te ostavite lukovicu. Tu lukovicu možete redovno brati i koristiti u vašoj ishrani. Možete ga koristiti kao mladi luk koji je inače jako zdrav i učinit će bilo koje jelo jako ukusnim. Također, ukoliko uočimo pupoljke u jako ranoj fazi, možemo da ih uklonimo jednostavno otkidajući ih sa listova. Na ovaj način ostaviti ćemo luk u zemlji da završi svoj proces dozrijevanja, ali plodovi će ipak biti nešto sitniji nego što bi inače bili. Vjerujem da u cijelom nasadu luka neće biti previše onog koji je krenuo da stvara cvijet, tako da šteta koja će se odraziti na količinu uroda neće biti velika. Jednostavno pređite kroz nasad luka i laganim pokretom otkinite sve pupoljke. A zadnja opcija je da pustite luk neka procvjeta kako bi sjeme sadili sljedeće godine. Ako je cvijet luka već potpuno otvoren, može se ukloniti cijela biljka luka jer sva snaga biljke tada se troši na formiranje cvijeta. Međutim, taj luk može se i dalje koristiti u kuhinji i u ishrani. Možete da ga koristite kao začin za salatu, dodatak nekom jelu, a cvijet također može da se jede. On može da bude ukras u salati ili u juhi. A kao neki zaključak, reći ćemo da su jedini načini da luk ne ode u sjeme ti da pazimo i odaberemo pravo vrijeme za sadnju luka, da biramo sitnije lukovice prilikom sadnje, redovno da zalijevamo, ali ne obilno,
bilo kakve nagle promjene uzrokovat će ovakvo stanje kod luka. I svakako ono što je bitno da znate jeste da i taj luk možemo da koristimo u ishrani, samo će biti nešto sitniji. Za još savjeta o uzgoju luka i voća i povrća općenito, zapratite naš kanal i uzgajajte zdrave biljke zajedno s nama.